Stravična tragedija zadesila porodicu Šaka Polumente. Pevaču iznenada preminuo brat. Sumnja se da je ubijen. Poznati Volker, Šako Polumenta izgubio je rođenog brata, a porodica Polumenta nikada se nije oporavila od te tragedije. Mnogi misle da su Šako i Dado Polumenta braća, a malo je poznato da je Šako zapravo Dadov stric, i da je šako rođeni brat, pokojni Sabahudin Šapko Polumenta, koji je bio žestok momak i njegova smrt se dogodila pod velom tajne. Ono što se manje zna jeste da je Šapko bio jedan od najefektnijih igrača crnogorske tajne policije. I noćas i ja da poludim, sve na kocki izgubim. I kad se dobro napijem, a boli me to što nemam brata rođenog, i druga, pravog i poštenog, da mi leđa čuva, kada meni teško je. Stihovi su dueta koji su otpevali Šako Polumenta i Don Ares. Ta pesma me dotiče zbog toga što sam izgubio brata koji je vodio buran život. Voleo kocku i tako dalje. Dok je Šapko bio živ, bilo ga je u svakoj mojoj pesmi. Sada mi se čini da ga ima u gotovo svakoj mojoj rečenici, izjavio je Šako. Prošlo je mnogo godina od kako je misteriozno umro Sabahudin Šapko Polumenta, rođeni brat popularnog šaka i jedan od žestokih momaka u crnogorskom delu Sanđaka. O razlozima smrti svašta se pričalo, od toga da se Šapko predozirao, preko toga da je otrovan pa do toga da je nasilno ubijen. Ono što se manje zna jeste da je bio jedan od najefektnijih igrača crnogorske tajne policije pod komandom Zorana Lazovića. Mada Šapatom, Sanđaklije iz Bijelog polja, pričaju da je posebno dobro odrađivao posao za Lazovića kod prodaje oružja određenim bošnjacima, tako što bi im prodao oružje, a onda poslao tajnu policiju da im po brojevima traži da predaju oružje. Njegova smrt je ostala misterija. Pominje se i navodna osveta Lazovića i službe. Ono što je zasigurno istina jeste to da i Šakov estradni uspjeh i tekako ima potporu brata Šapka i Lazovićeve službe, jer mediji su tada po zadatku pravili izvezde. Lazoviću se nije smelo reći neću. Od gubitka brata Šako Polumenta se nikada nije oporavio, kao ni njegova porodica. I danas i sa nama, i nakon 22 godine napisao je Šako na društvenoj mreži Instagram, dok u pozadini ide pesma Brate, koju je pevač nakon smrti posvetio šapku. Pevač je sada prikupio snagu i progovorio o teškim trenucima kada je ostao bez prata koji mu je bio najveća podrška. Taj dan je rekao da će se nešto desiti. Govorio mi je da se vratim iz Austrije i vratio sam se. Dogovorili smo se da se nađemo. Ja sam otišao za Podgoricu po sina i suprugu. U tom trenutku kada sam krenuo za bijelo polje, krenuo je grad, sneg i vetar, kao nikad u životu. Kroz kanjon morače vidiš tri četiri automobila na koje se srušilo brdo i izginulo dosta ljudi. Nije mi se dalo da prođem, ja se vratim i celu noć smo pričali na telefon. Ja sam posle isključio telefon i ceo svet je znao da je moj brat otišao, a ja nisam znao. To je nešto najgore u životu. Priča ako sa knedlom u grlu, te je prokomentarisao navode da se ni dan danas ne zna pod kojim okolnostima je šapko izgubio život. Ja sam ostao bez njega i ne bih pričao, nije ubijen, kod kuće je preminuo, Došao je kući, spustio glavu na sto i zaspao samo. Nije bilo muke, nije bilo nikakvog ubistva, to je laž. Srce me izdaje svakog trenutka. On je bio veliki gospodin, bio je umrežen sa svim ljudima i dobrim i zlim, rekao je Šako i dodao. Da nije bilo njega, ne bi bilo ni mene. On je mene stalno podržavao i davao mi je snagu, zaključio je pevač. Prošle godine, u maju mesecu, Šako je ostao i bez oca. Oprostio se od njega potresnim rečima, koje će mnogima naterati suze na oči. Otišao je moj gospodin, otišao je moj ponos, moj idol, moja snaga i temelj porodice. Otišao si oče moj, svi kažu blago tebi, Ramazan, blagi dani i oči bajrama, baš tada Bog bira da najbolje smesti kod sebe. Čekao si to. Čekate baš ta žena koju si najviše voleo. Ta žena je moj život, tvoj život, a majka svih nas. Trebao si nam još muki. Zagrli mi majku. Šapko je gore i on je uvek bio tvoja snaga i oslonac. Idi odmori se i oprosti mi što te zadnjih mjesec dana nisam zagrlio jer me je Virus odvoji od tebe. Idi, blago tebi. Dženet te čeka, gospodine moj. Laka ti crna zemlja, oče moj. Inače, Šako Polumenta je crnogorski pop-folk pevač, popularan u državama bivše Jugoslavije. Rođen 27. marta 1968. godine u Bijelom polju. Njegovo pravo ime je Sakib Polumenta. Muzikom je počeo da se bavi 1993. godine i od tada je objavio 11 studijskih albuma i snimio veliki broj singlova. Tokom svoje karijere sarađivao je sa brojnim muzičarima, među kojima sa Vesnom Zmijanac, Vesnom Rivas, Darom Bubamarom, Donom Mares, Dadom Polumentom, Slavicom Ćukteraš i Stojom. Danas živi i stvara u Podgorici – Šako je stric poznatog pevača Dada Polumente kome je pomogao da postane popularan. Pevača je bivša učesnica zadruge, Mina Vrbaški optužila da je prema njoj više puta bio na Valentan i da joj je slao neprimerene poruke i video snimke, dok ona još nije imala 18 godina. Na društvenim mrežama 2017. godine pojavio se šokantan video pevača šaka polumente u kojem poziva nepoznatu žensku osobu na seks dok leži u krevetu, za koju se kasnije ispostavilo da je Mina Vrbaški. Nakon toga mediji su pokušali da stupe u kontakt sa njom, a on je pobesneo. Nakon toga isplivao je još jedan snimak gde se pevač na sličan način obraća još jednoj devojci. U njemu pevač reži i zove devojku također na seks. Tada se pravdao kako mu je telefon ukraden, te da je pomenute snimke slao svojoj ženi. Pevač nije želao da komentariše odnos sa Minom, ali je zato na sebi svojstven način prokomentarisao snimak koji je nastao previše od jedne decenije, a na kojem je potpuno gol. Šako Polumenta je neko ko ima prava na svoj privatni život i smatram da se to nikog ne tiče. Ja mogu da radim šta god poželim kada sam van scene. Sa druge strane, kada sam na sceni, ja sam neko ko rastura svojim hitovima, rekao je polumenta tada. Pevač se kasnije pravdao da snimke nije slao mini vrbaški, a na kraju ju je i tužio. 2019. godine opet se našao u centru skandala. Tada su se pojavili audio snimci pevača eksplicitnog sadržaja a tom prilikom je zavodio javnosti nepoznatu devojku i bez dlake na jeziku pričao šta bi joj sve radio tokom intimnih odnosa